Mandir, 59. koš, sada u ovih sekundu i 9 desetinke. Međutim, Mandir će to zabiti. Mandir neće zabiti, ali Kanađanke nisu, ne smijemo prekršaj napraviti. Gotovo je. 59, 56, Hrvatska ide na olimpijske igre. Bravo naše djevojke, bravo za Bralića koji je napravio veliki posao ovdje. Kanađanka čestita našem izborniku, veliko veselje. Imaće Hrvatska, dakle, i rukometašice i košarkašice prvi put u povijesti na olimpijskim igrama. Teških 59, 56. Znam da smo malo u zakašnjenju što se termina tiče. Slično je bilo i sa rukometašicama u Guadalajari, ali dozvolite da ostanemo još minutu, dvije, da se proveselimo zajedno sa ovim djevojkama, jer su apsolutno to zaslužile. Mandir, 3 slobodna bacanja u završnici. Jelavić, Karčić, Mišura nije ih danas igrala. Mandir danas bez puno lopti, međutim ključne situacije imala u svojim rukama i slobodnih bacanja dovela Hrvatsku do odlaska u London. I sada ono što sam rekao, malo svjestan da je to možda bilo tada još neoprezno u 15. minuti utakmice. Dakle, evo nas u Londonu. Evo nas u skupini u kojoj će biti još jedan kvalifikant, recimo Argentina, ali to se sada više nas ne dotiče toliko, u kojoj će biti Britanija. Prema tome, ako pobjedimo te dvije reprezentacije, tu su još Ruskinje, Brazilke u našoj skupini, možemo čak doći do četvrte završnice olimpijskih igara. Bravo za naše djevojke i sada još samo pogledamo statistiku nakon ovih finalnih, lijepih 59-56. Sjajan uspjeh na petom mjesto na Europskom prvenstvu u Poljskoj. Izravno izboreno sljedeće Europsko prvenstvo također u lipnju u Francuskoj i sada je to i olimpijske igre za naše djevojke. Samo da vidimo još završno, koliko ja znam, Ivezić 12 pogodaka, Vrsaljko 10. Tu su još sada sve ostale djevojke dale svoj jedan lijepi doprinos i da dođemo eto do tog finalnog dijela. Dakle, u ženskoj košarci participiramo na bilo koji način. I nagrada ovdje za Vrsaljko, koja je, sjetite se, sjajno krenula u utakmicu, dakle, najkorisniji igrač i dobivao ovu nagradu. I Vrsaljko se ima pravo veseliti, pogledati na sat i reći, pa ljudi Boži, za manje od mjesec dana mi moramo ići na olimpijske igre. Sjajno, odlično, evo, konačno dobivamo i učinak sa samo 2 trice iz 13 pokušaja.